Odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine neće se primjenjivati ni izvršavati na teritoriji Republike Srpske dok Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine ne donese zakon o Ustavnom sudu. To je suština ovog prijedloga zakona o kojem po hitnom postupku danas ovdje u Banja Luci raspravljaju narodni poslanici. Također se predlaže propis po kojem lica koja su dužna da postupaju po ovom zakonu budu izuzeta iz krivičnog zakonodavstva, od odgovornosti krivičnog zakonodavstva Bosne i Hercegovine uz naglasak da će ih štititi institucije Republike Srpske. Početno obrazloženje za donošenje ovakvog zakona dao je ministar pravde Miloš Bukejlović, a potom se kao u ime predlagača obratio i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, čije izlaganje se može svesti na stav da Ustavni sud centralistički postupa i na štetu Republike Srpske. Prethodno je mišljenje ovom prijedlogu zakona dala i vlada Republike Srpske na juče održanoj posebnoj sjednici. Tada je ponovno pozvala Ustavni sud BiH da povuče svoju odluku o brisanju člana 39 pravila Ustavnog suda po kojem ovaj sud može da radi i bez sudija i donosi odluke i bez sudija iz Republike Srpske. Odmah po okončanju ove uslijedit će još jedna posebna sjednica na kojoj će se narodni poslanici izjašnjavati o vetu predsjedavajuće predsjedništva Bosne i Hercegovine Željke Cvijanović zbog preglasavanja o dvije odluke. Za potvrđivanje veta, kako je poznato, potrebna je saglasnost 2/3 narodnih poslanika. Odluke se odnose na sporazum o slobodnom kretanju uz lične karte na Zapadnom Balkanu i utvrđivanju akcijnog plana za ispunjenje 14 prioriteta iz mišljenja Europske komisije. Naime, kod prve odluke Željka Cvijanović usprotivila se zbog negativnih aktivnosti kosovskih vlasti prema Srbima na tom području, a kod druge odluke zbog relativizacije uloge entitetskih vlasti kod odlučivanja u procesu evropskih integracija. Iz Narodne skupštine Republike Srpske za Dnevnik 1 Vladimir Šušak.